Dobar dan i dobrodošli u još jedno izdanje serijala Pitaj prof. Ja sam Ljudevit Pranić, profesor turističko ugostiteljske grupe predmeta na Ekonomskom fakultetu u Splitu. A danas na našem jelovniku imamo 7 pitanja koje su postavili studenti. Pa krenimo redoslijedom. Prvo pitanje glasi: kakve će osobine, znanja i vještine poslodavci u turizmu i ugostiteljstvu tražiti od svojih zaposlenika u nadolazećoj sezoni koja će se zbog pandemije značajno razlikovati od svih prijašnjih? I također s tim u okviru istog pitanja, hoće li se pojaviti neke nove nužne vještine i znanja turističkih radnika koje će biti presudne pri zapošljavanjima i koje će poslodavci osobito cijeniti, a kojima se do sada nije pridavao značaj? Znači, hoće li biti novih vještina? Hoće li se tražiti nove vještine? I koje će to vještine biti? Pa, onako kako ja to vidim, ovdje je riječ o mekim vještinama, znači vještinama koje su prenosive između različitih poslodavaca, za razliku od tvrdih vještina. Znači, ove meke vještine, to su nekakve međuljudske vještine, uključujući komunikacijske i tako da. Svakako neke od vrlo važnih mekih vještina uvijek jesu i uvijek će biti, jest rješavanje konfliktnih situacija, kriznih situacija, iznalaženje nekakvih rješenja i slično. Drugim riječima, moj stav je vrlo jednostavan, a to je da meke vještine su i prije bile važne i bit će važne su i sada i bit će važne u budućnosti. Hoće li među njima biti nekih koji su možda iz tog skupa mekih vještina? Pa možda će se na neke od tih već postojećih mekih vještina možda će se sada staviti malo veći naglasak, ali ne zato, odnosno korona je, kako bi rekao, možda je stvar u tome da su, govorimo o Hrvatskoj, jel? Da su neke meke vještine bile na vrlo niskim granama kod nas do sada, pa će sada korona to podignuti na malo višu razinu. Ali to je više problem nas samih što su te neke meke vještine bile na niskim granama, nego što je tu korona nekako spasonosno rješenje. Drugi, evo, primjerice. Evo, nedavno smo imali našeg hrvatskog Irca, Paul Bradbury, koji se ovdje udao u Hrvatskoj i čovjek stalno piše o turističkim temama, pokrenuo je niz turističkih projekata, pa je među ostalim, evo, neki dan je napao naše turističke djelatnike u turističkim zajednicama i Ministarstvu turizma, odnosno Hrvatskoj turističkoj zajednici, da su im informacije na stranicama zastarjele i da kao da kod nas i nema korone. I to je odmah urodilo plodom, tako da su odmah unutar jedan ili dva radna dana su odjednom se na tim stranicama Ministarstva turizma, ako ne griješim, pojavile informacije, jeli, uživo stanje glede koronavirusa u Hrvatskoj, savjeti za putovanje u Hrvatsku i slične informacije koje razumije se, od kojih razumije se turisti trebaju imati koristi. Evo primjer nekakve informacije koja je inače trebala biti na toj stranici, bez na to upozorava Paul Bradbury, ali eto, čovjek je to skrenuo nam pažnju da ako smo već toliko ovisni o turizmu, u najmanju ruku bi trebali biti toliko toga svjesni, jel, da znamo pružiti kvalitetne informacije. Tako će i privatni poslodavci, znači hotelijeri, restorateri i tako dalje. I oni će isto morati više stavljati naglasak na, odnosno gledati općenito na svoju uslugu, sve što je povezano sa njihovom uslugom, više iz gledišta kupca, gosta. Do sada, ponavljam, nažalost, nije bio toliki slučaj. Oni su se uglavnom, problem općenito naših turističkih djelatnika, evo, je taj što oni misle, primjerice restorateri, misle da se oni bave usluživanjem hrane i pića, da je to njihova osnovna djelatnost.
Mnogi hotelijeri također pogrešno misle da je njihova osnovna djelatnost pružanje usluga noćenja i hrane i pića. Ne. Sve tvrtke u svijetu se bave jednim te istim poslom. A to je, pogađate, odnosno ne pogađate, zadovoljavanje potreba svojih korisnika, kupaca, gostiju. Kada tako postavimo stvari, onda nije više svrha ugostitelja usluživanje noćenja, odnosno usluga, pružanje usluga noćenja, odnosno hrane i pića, nego sasvim drugačije pristupamo potrebama naših korisnika. Pa među ostalim, evo sad kad spominjemo o koronu u ovoj situaciji, znači promatranje koje vrste informacija će trebati našim gostima. Evo što su primjerice Portugalska turistička zajednica, krovna turistička zajednica je pokrenula kampanju, odnosno izradili su žig, kako se to zove, stamp of approval, samo trenutak, to se zove žig odobrenja, je li? A koji se zove clean and safe, odnosno čisto i sigurno. Znači, jedan vizualan logo koji će oni svojim komunikacijskim kanalima prenijeti svima koji budu bilo kakve informacije tražili u Portugalu. Tako da je to jedan zanimljiv detalj što se toga tiče. Drugo pitanje. Postoji opasnost od još većeg deficita radne snage u turizmu i ugostiteljstvu u odnosu na prethodne turističke sezone u slučaju da dođe do snižavanja plaća zbog pada prometa. Pa, budući da je riječ o globalnoj pandemiji, na sreću ili nažalost, mi nismo sami, tako da smo mi dio jednog međunarodne lančane reakcije, ako hoćete. Tako da, odnosno ne samo kod nas je koronavirus uzrokovao gospodarsku krizu, nego svugdje u svijetu, više manje, posebice na našim najvažnijim tržištima. Tako da neće doći do deficita radne snage u tom smislu, odnosno odljeva, ako se na to misli, da će naši ljudi otići u neke druge države jer će tamo moći pronaći posao ili sezonski što već. Vjerujem da se to neće dogoditi iz jednostavnog razloga što će u tim državama oni već kao i mi prolaze kroz gospodarsku krizu koja će se u narednom kratkoročnom razdoblju još i pojačati jer to kao onaj plimni val gospodarske krize tek nadolazi. Tako da neće naši, po mom sudu, naši ljudi neće u značajnijem broju imati kamo otići, jer će se i u drugim državama ljudi boriti za posao, doći će do snižavanja plaća, općenito pada bruto društvenog proizvoda i borbe za održavanje sadašnjih plaća. Nažalost, nećemo imati problema sa manjkom radne snage. Treće pitanje. Slažete li se s tim da bi se u nadolazećoj sezoni trebalo orijentirati primarno domaćim gostima i razvoju domaćeg turizma ili pak smatrate da je poželjnije maksimalno se otvoriti stranim turistima koliko god situacija to bude dozvoljavala? Pa ovako, jedna ključna riječ u ovom pitanju je orijentirati se, usmjeriti se prema kojim gostima. Pa, nažalost, opet, po mom sudu, Hrvatska se nikad nije svjesno orijentirala, odnosno usmjeravala prema bilo kojim gostima, nego se nama uvijek, pa tako i danas, događa turizam. To je po meni najvažnije polazište za uopće iznalaženje odgovora na ovo pitanje. Drugim riječima, ova dvojba na koga se treba usmjeriti je čisto teorijska dvojba. U praksi to neće biti uopće, ta dvojba uopće nije realna, ona u praksi neće postojati. Kao što sam već rekao, naši gosti ni prije nisu bili značajan dio potražnje, nekih 10% uvijek svih ovih godina, tako da usmjeravanje na domaće goste neće riješiti nikakav problem,
A na strane, ponavljam, ako se u svijetu promijeni stanje, polako se otvaraju granice, ako ljudi odluče putovati, oni će doći kod nas. Ne zato što zbog nekakvih naših marketinških promidžbenih napora, nego ponavljam, kod nas se turizam događa i ljudi dolaze sami od sebe. Da vidimo. Četvrto pitanje. Koje su prednosti Hrvatske kao turističkog odredišta u doba korone? Pa, povijesno nekakvih 80% prije i više, a sad se to polako smanjuje, ali znači udio od nekakvih 80% sa ukupnim broja stranih posjetitelja dolazi osobnim prijevoznim sredstvima. Nekakvih samo 15% je postoje sada je putnički zračni prijevoz u Hrvatskoj. Znači, ako gledamo da su masovna prijevozna sredstva, da će predstavljati problem u doglednoj budućnosti zbog održavanja fizičkog razmaka, odnosno razdiobe između putnika, onda će svakako prednost naša biti ta što ljudi dolaze osobnim vozilima. Također, znači nismo zrakoplovno odredište. Također, poprilično dobro zdravstveno stanje u odnosu na neke druge susjedne države, posebice našu turističku konkurenciju kao što je Italija i Španjolska. Međutim, s druge strane imamo tu i Grčku i Tursku koje, koliko pratim, one su u sličnoj situaciji kao Hrvatska, nisu imale ozbiljnih koronavirus problema. Tako da ćemo vidjeti. Možda se prelije nešto iz Italije i Španjolske kod nas i u Tursku, sjevernoafričke države poput Tunisa, Egipta i slično. I na kraju privatni smještaj, opet. Znači, gdje god se gosti moraju grupirati, kao što su hotelski smještaj, tu će biti određenih izazova, dok u privatnom smještaju, kao i u prijevozu osobnim vozilima, tu vidim našu prednost. I također, zbog pada kupovne moći stranaca, hoteli će im možda biti preskupi, pa će im privatni smještaj biti prihvatljiviji u tom smislu. Da vidimo peto pitanje. Mislite li da će cjelovita situacija s pandemijom koronavirusa osvijestiti Hrvatsku u tome da prevelika ovisnost o turizmu nije optimalna opcija za stabilno gospodarstvo zbog njegove velike osjetljivosti, te da bi u konačnici sve ovo moglo rezultirati značajnim razvijanjem nekih drugih industrija i gospodarskih grana? Ne. Nažalost. Korijenite promjene kod nas će doći tek sa promjenom mentalnog sklopa svakog pojedinaca, pa i vas koji ovo slušate, ovaj odgovor, jer temeljni uvjet za sve ovo što govorimo, problemi sa koronavirusom i posebice kada govorimo o turizmu kao industriji u kojoj smo praktički stavili sva jaja u jednu košaricu, to nije uzrokovala koronavirus, pa ne vjerujem da će koronavirus to ne riješiti. Rekao sam, promjena mentalnog sklopa svih pojedinaca, što to konkretno znači? Pa, ako ne znam koliko pratite situaciju u Hrvatskoj, ali je po mom sudu kod nas korijenite promjene su jedino moguće ako dođe do ozbiljnih promjena sa upravljačkim strukturama u ovoj državi. Za promjenu vlasti potrebna je promjena sadašnjeg izbornog zakona. Znači, ulazimo sada u područje politike. A za promjenu izbornog zakona potrebno je da ljudi postanu svjesni da je takva promjena potrebna, odnosno nužna. Znači, ta svijest, taj mentalni slop, bez njenog sazrijevanja, bez njene promjene, nije moguće sve ostalo što lančano slijedi poslije toga. Znači, ne možemo mi očekivati da će netko na vlasti pokrenuti, odnosno stvoriti takve uvjete, makroekonomske uvjete, da će kod nas
biti ne samo isplativo, nego da će se ljudi usmjeravati u neke druge industrijske grane, osim u turizam. Za sada ne. Šesto pitanje, kako da manja poduzeća koja djeluju na području malih priobalnih mjesta u kojima je izražena sezonalnost, a čije su primarne djelatnosti usko vezane uz turizam, znači kako da ona prežive posljedice pandemije koronavirusa bez otpuštanja radnika? Nikako. Nemoguće. Znači, nema nekakvog čarovnog sapića da ja sada mogu nešto reći kako će netko preživjeti, a da nema korisnika. To je, znači, drugim riječima pitanje kako će moja trgovina opstati, a da mi nitko ne ulazi u nju. A ne može. Ne može nitko opstati, jer ako ne prodaje, odnosno ako nema kupaca, ne dolaze kupci. Da bi se riješilo, odnosno mala poduzeća, pa i tako naše gospodarstvo u cjelini, da bi preživjeli, oni koji se bave nekim stvarima koji su naslonjene na turizam, bez turizma ne mogu. Ali tu se pojavljuje, odnosno spominje ona famozna diverzifikacija, jeli, da se nismo, se ne bavimo samo turizmom, nego i drugim djelatnostima. Međutim, onda se opet vraćamo u nekakvu spiralu iz koje je nemoguće izaći. A to je količina i visina poreznih nameta u Hrvatskoj, jer svi oni koji se bave proizvodnjom, prodajom nečega, oni hrane ostatak države. Oni stvaraju plaću za mene, oni stvaraju plaću, odnosno stvaraju sredstva kojima se financira vaše školovanje na sveučilištu. Pa naš privatan sektor jednostavno ne može podnijeti i plaćati sve to sve skupo. Tako da ako želimo diversificirati naše gospodarstvo, treba poduzetnicima omogućiti da im se to isplati. To uključuje i proizvodnju hrane i tako dalje. Znači, sedmo, koji su po vama najveći nedostaci, koje najveće prednosti ugostiteljskih objekata na području grada Splita i kojim metodama biste vi otklonili navedene nedostatke? Pa nedostaci ugostiteljskih objekata na području grada Splita su uglavnom vrlo slični kao i svih diljem naše države. Tako da ja bih ovako podijelio na unutarnje i vanjske nedostatke. Kada govorimo o unutarnjima, ajde, ugostiteljski objekti mogu biti hrana i restorani, jeli, ali također i smještani objekti. Ja ću sad usredotočiti na ove restorane, ali ću spomenuti i same smještene objekte. Što se tiče restorana, svaštarenje u cijeloj Hrvatskoj, pa tako i u Splitu. Kad vi pogledate jelovnik našeg prosječnog restorana, čast izuzecima, to je tolika količina jela da to jednostavno šalje jednu poruku neozbiljnosti. 30-40 jela na jelovniku, to je neodrživo i to šalje svakom gostu koji je ikada igdje bio jednu vrlo lošu sliku o ponudi ugostiteljskih objekata, a da ne govorimo da je propuštena prilika iskoristiti naš naziv i sam koncept i povijest konobe kao jednog restorana koji bi trebao pružati jedinstveni doživljaj u Hrvatskoj. Međutim, konoba je danas, da se tako izrazim, prostituirana na velikoj razini, tako da se u konobarama poslužuju pice i sve ono ostalo što se u svim ostalim ugostiteljskim objektima, odnosno restoranima, uslužuje. Tako da je tu propuštena jedna prilika. Također, znači, nastavljam s unutarnjim problemima, opis sadržaja jela u jelovniku. Dovoljno je otići na međumreže i pogledati na primjere jelovnika nekakvih restorana, primjerice u SAD-u, gdje je to podignuto na vrlo visokoj razini, pa vidjeti kako oni pomoću pridjeva opisuju sadržaj, odnosno sastav svojih jelovnika. Dok je to kod nas nemaštovito, suhoparno i odbojno u konačnici. Također, što smo svi spomenuli, uvezena hrana. Mi bismo trebali kao adut u našem turizmu i ugostiteljstvu koristiti domaću proizvedenu hranu
Bilo je tu nekakvih pokušaja da se uvede nekakva oznaka za hrvatske restorane, gdje bi određeni postotak, nekakvih 70% jela bi bila, odnosno sastojaka bi bila proizvedena u Hrvatskoj. Međutim, to nije zaživjelo jer je to urađeno na loš način. A također imamo kao unutarnji problem i radnu snagu. Mnogo radne snage se uvozi. Jedno od prethodnih pitanja je bilo oko deficita radne snage. Evo, javna je tajna u Hrvatskoj da u mnogim ugostiteljskim objektima dolazi do, odnosno da radnici, jeli, da kradu ili kako se to kaže, otuđuju namirnice, pa i novac. S tim u svezi postavlja se, nitko ne postavlja pitanje što bi to motiviralo djelatnike, na koji način motivirati djelatnike. I tu vidim da su naši ugostitelji nisu uspjeli proučiti što se događa u svijetu i kako su u svijetu riješili taj problem. U SAD-u primjerice to rješavaju pomoću napojnica, koji su najveći dio plaće nekog djelatnika u restoranu primjerice. To kod nas ne možemo primijeniti, bar za sada, bar ne, to bi trebalo kroz dugi rok, ali s druge strane, zbog čega naši ugostitelji ne razmišljaju o nekakvom modelu podjele prihoda, odnosno ajde dobiti, naglasak je na dobiti, od poslovanja sa svojim djelatnicima. Zar to ne bi bio kvalitetniji način motiviranja djelatnika, znači poticanja da se još više trude, time bi jednim udarcem pogodili dvije muhe, a to je jača motivacija za kvalitetnijom uslugom, znači gosti bili zadovoljniji, a s druge strane bi opao motiv za nekakvim protuzakonitim aktivnostima poput krađe i tako dalje. Što smo još rekli, također, ajde, svi to već znaju, nekakva implementacija, odnosno uporaba informacijsko-komunikacijskih tehnologija je kod nas kao pomoć djelatnicima u ugostiteljstvu je na relativno niskim granama. Imamo nekoliko primjera gdje se koriste dlanovnici kako bi se mogla ubrzati usluga, a s druge strane, u stvari, poveća kvaliteta usluga uz isto vremeno ubrzanje. Tako da, obično kad se nešto ubrza, dolazi do pada kvalitete, međutim, pomoć ovih informacijsko-komunikacijskih tehnologija moguće je istovremeno povećati i kvalitetu usluge, ali i povećati, kako bi rekao, samu proizvodnost djelatnika, da u kraćem vremenu obavljaju više djelatnosti. Ovo smo govorili o unutarnjim nekakvim manama ugostiteljskih, nedostacima ugostiteljskih objekata. Slično je kod ovih, kako se zove, smještanih objekata. Imamo veliki broj privatnog smještaja, što samo po sebi nije loše. Ne slažem se s onima koji smatraju da je to loše, već tu vidim priliku da se kroz model koji su Talijani izmislili, model raspršenih i udruženih hotela, da se tu može napraviti jedan ozbiljniji iskorak općenito u našoj državi, pa tako i u Splitu, znači podizanja kvalitete tih ugostiteljskih, tih privatnog smještaja, normalno opet uz povezivanje, to otvara čitav niz mogućnosti povezivanja sa svom ostalom ponudom na razini odredišta i na taj način privatni smještaj u suradnji sa restoranima, sa praonicama rublja, sa opuštaonicama, i pružateljima čitavog niza drugih usluga, oni postaju izravna konkurencija ovim klasičnim hotelima. I tu vidim budućnost, odnosno smjer u kojem bi trebao se razvijati ovaj naš privatni smještaj. A ono što ne uspije opstati, to će onako samo otpasti zbog nekvalitete tržište, će to riješiti, tako da tu ne vidim nikakve potrebe za ikakvim intervencijama, zabranama i tako dalje, što mnogi kod nas spominju, to je potpuno promašen smjer u kojem se trebali kretati. Što se tiče vanjskih, rekao sam unutarnjih vanjskih nedostataka, pa već sam spomenuo porezne namete. I također nešto što sam primijetio kroz razgovor sa mnogim
predstavnicima tih ugostiteljskih udruga je njihova apsolutna potpuna nespremnost, nezainteresiranost za politiku i nespremnost ulaska u politiku. Kao što sam prije već rekao, zakoni i sve ostale odredbe, kako na razini grada, županije, pa tako i države, sve ih određuje politika. Tako da tu, dok se oni ne postanu toliko samosvjesni da se jedino stvari mogu mijenjati kroz sudjelovanje, odnosno sukreiranje politike i zakona i svega ostaloga što utječe na njihovo poslovanje, tu nema sreće. Ali ponavljam, to treba prvo doći do promjene svijesti, odnosno mentalnog sklopa, jer nitko neće za vas za nas svih rješavati probleme dok se sami ne uključimo i pronađemo nekakve interese ili probleme, izazove koji su nam zajednički i onda ih zajednički krenemo rješavati utjecanjem na one koji o njima odlučuju. Eto ga. Nadam se da je bilo zanimljivo i da niste zaspali. Ako jeste, laku noć.